Začemo sad. E sačemo ovako. Dođi tu. U čemu se tu radi? Znaš da ovo zna sve dozna. Pripremite se za iznenađenja. Obećanja. Čas na pionirskom. Druže, nisu nama dobro. I priznanja. On je težak ko konj. Jer vrijeme je... Su samo htio da... Ako ona izađe gola, i ti i ja idemo na golu. Za nove nastavke. Nije mi to duhovito. Ali zbilja mi se duhovito. Crno-bijeli svijet. Crno-bijeli svijet.